Velika plaža, kako je izložba naslovljena zbog jedne od slika, je zapravo opsegom najveća logistički najsloženija izložba Umjetničke galerije ove godine. Izložba obuhvaća oko 150 dijela, dakle što slika na platnu, što na papiru, različitih tehnika, skulptura, instalacija. Pokušali smo preseliti čak i njegovu kuću u umjetničku galeriju, što smo napravili pomoću velikih fotografija koje su kao tapete nalijepljene na trećem katu. Cilj izložbe je na neki način stvoriti totalni ambijent ili umjetnost koja se proteže kroz prostor i dijela. Velike plaže je bila tema koju sam započeo srednjih 90. godina u Parizu i onda sam nakon možda više od 15. godina ponovo se odvažio i zaključio taj ciklus. Vukčević je oduševljen činjenicom kako će izlagati upravo u Dubrovačkoj umjetničkoj galeriji. Jednom umjetniku je jako važno da na kraju ili u sredini neke svoje karijere, da kažem, nakon toliko godina stvaralačkih, ličnih i zrelosti, prije svega zrijevanja kao umjetnika, ima priliku da u ovako ekstravagantnom, luksuznom, posve osobenom prostoru kakav je umjetnička galerija Dubrovnik izlaže nakon puno svojih stvaralačkih opusa, ciklusa koje sam ja radio. Izložba se otvara u četvrtak 3. kolovoza u 21 sat.